Povodom današnjeg međunarodnog dana bez automobila i završetka Europskog tjedna mobilnosti tražimo od vlade i ministarstva prometa da subvencioniraju javni prijevoz kao odgovor na aktualnu energetsku i financijsku krizu i na taj način omoguće građanima da lakše podnesu taj teret. Dakle, po uzoru na Njemačku koja je ovog ljeta uvela na razini saveznih država pravilo da za samo 9 eura je moguće neograničeno, 9 eura mjesečno je moguće neograničeno koristiti sve vrste javnog prijevoza i sada taj proces evaluira i razmišlja o novim mjerama, smatramo da je nešto slično potrebno napraviti i u Hrvatskoj, dakle u cijeloj Hrvatskoj. Takva razina subvencije naravno nadilazi proračune gradova i stoga je nužno da, kao što je vlada uvodila mjere za neke druge sektore, isto napravi i za promet, dakle za javni prijevoz. Njemačka nije jedina država koja ima takve mjere, dakle slične mjere su uvele ili uvode i druge europske države. Na primjer, Španjolska omogućuje da vlakovi državne željeznice također na regionalnoj razini budu potpuno besplatni za putovanje. U nekim dijelovima to je čak na razini od, na trasama od 300 km. Irska je subvencijama omogućila da karte za javni prijevoz pojeftine za 20%. Finska od nove godine ukida PDV na karte za javni prijevoz. Italija uvodi vaučere od 60 eura kao pomoć, dakle 60 eura za bilo koju vrstu javnog prijevoza za sve ljude koji su imali godišnji prihod ispod 35.000 eura. U Hrvatskoj zapravo vlada nikakve takve mjere nema, neke mjere koje su uvele su samo usporile porast cijena za javni prijevoz. Zapravo jedna od prvih mjera koje su uveli, a vezano u sektor prometa, je bilo ukidanje naknade za okoliš za distributere benzina i dizela. Sa tim ukidanjem se zapravo usporio, dakle to je naknada koju distributeri su uplaćivali u Fond za zaštitu okoliša i s kojeg su se onda trebali financirati upravo ovakvi projekti kakve sada zagovaramo, dakle za održivi promet, međutim toga nema ništa. Prije dva mjeseca ministar Butković, odgovarajući na novinarsko pitanje, bio izjavio da vlada razmišlja o uvođenju neke mjere po uzoru na Njemačku, ali evo ova dva mjeseca se nije ništa dogodilo i ovdje smo dakle, sada ispred ministarstva prometa da tražimo da se takva mjera i uvede. Dakle, od subvencije, dakle od tih mjera za dizel i benzin, od toga naravno najviše koristi imaju upravo oni koji najviše koriste automobile. Sada tražimo da se uvedu mjere za javni prijevoz kako bi od toga koristi imali svi. Dakle, em kako bi dio ljudi odlučio ostaviti svoje automobile kod kuće i koristiti jeftin javni prijevoz, em kako bi socijalno ugrožene skupine imale mogućnost povećati svoju mobilnost i više putovati.